Evo, dobar dan svima u svojstvu voditelja savjeta za zdravstvo Mosta. Želim pojasniti ove okolnosti koje je prethodno spomenuo gospodin Petrov. Dakle, potpuno je jasno da branitelji iz Domovinskog rata umiru gotovo tri puta češće nego drugi građani u dobi prije 65. godine. Tek 2016. godine, 20 godina nakon kraja Domovinskog rata, započet je postupak organizirane provedbe sistematskih pregleda branitelja. Prekasno. Međutim, bolje ikad nego nikad. Ali, nažalost, provodi se loše i nezakonito. Zašto? Zakonom o zdravstvenoj zaštiti predviđeno je da se sistematski pregledi građana Republike Hrvatske provode u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Obiteljski liječnici najbolje poznaju nas, građane, pacijente, i red je da se svima pruži prilika kroz takozvani oportunistički probir koji je dio rada obiteljskih liječnika pravodobno prepoznati prve simptome određene bolesti i pravodobno započeti liječenje kad je to potrebno. Nažalost, Vlada Republike Hrvatske, resorno ministarstvo hrvatskih branitelja, Ministarstvo zdravstva donijeli su odluku prije nekoliko godina započeti s provedbom sistematskih pregleda, ali u bolnicama, dakle, započeti s provedbom sistematskih pregleda hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, u bolnicama, prvo, to je protuzakonito. Drugo, u bolnicama, kolegice i kolege, nemaju nadzor nad time realno tko je bolestan, tko nije, tko je došao, tko ima kako opterećenje bolestima od ranije. Vjerujem da su bolnice na ovaj način inkasirale određenu financijsku dobit koja je iskorištena više ili manje dobro u neke druge svrhe, međutim manje u svrhe preventivnih pregleda branitelja iz Domovinskog rata. Zašto je tome tako? Jer smo čitali izvješće Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koje je izašlo za 2022. godinu baš kao i za svaku prethodnu godinu od 2016. na ovamo. I u tom izvješću stoji kako za više od pola pregledanih branitelja iz Domovinskog rata nema podatka o srčanoj frekvenciji. Za gotovo pola branitelja nema podatka o izmjerenom krvnom tlaku. Znamo li da su kardiovaskularne bolesti na drugom mjestu u smrtnosti među braniteljima? Za nas je ovo skandalozan podatak. Osim toga, ergometrija kojom se pravodobno otkriva razvoj kardiovaskularnih bolesti u hrvatskih branitelja provodila se u samo jednoj od 28 zdravstvenih bolničkih ustanova u kojima su se provodili ovakvi i provode ovakvi takozvani zdravstveni preventivni pregledi branitelja iz Domovinskog rata. Te tako, braniteljima nije osigurana mogućnost specijalizirane, pravodobnog prepoznavanja kardiovaskularnih bolesti koje je moglo u konačnici dovesti do spašavanja brojnih života. Uopće nisu evidentirani pregledi niskodoznim CT-om koji u velikog broja naših umrlih branitelja koji su umrli od karcinoma pluća su mogli pravodobno, dakle, prepoznati razvoj bolesti i spasiti prema literaturi i do 20% oboljelih. Ako pogledate izvješće Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, vidjet ćete da među podacima nema uzetih podataka o provedenim analizama tumorskih markera. U svega, dakle, u više od 20% branitelja nije napravljen ultrazvuk prostate, koji je jedan od temeljnih pregleda kojima se otkriva, dakle, karcinom prostate koji je relativno čest u toj dobi u kojima se nalazi danas većina branitelja iz Domovinskog rata. Nemojmo zaboraviti braniteljice iz Domovinskog rata. Među njima 31% pregledanih nema podatka o učinjenom ultrazvuku dojke. Gotovo 50% naših braniteljica iz Domovinskog rata na ovim takozvanim sistematskim pregledima nema podatka o obavljenom ginekološkom pregledu. I tako dalje. Dakle, ovo su javno dostupni podaci iz izvješća Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo za 2022. godinu. Isti podaci objavljuju se zadnjih 6 godina i potpuno je jasno da se sistematski pregledi branitelja iz Domovinskog rata provode, kako smo rekli, nezakonito i nestručno na štetu branitelja.
Mi u Savjetu za zdravstvo Mosta branitelje prepoznajemo kao rizičnu i ranjivu populaciju hrvatskog društva i dužni smo promijeniti ovakvu paradigmu preventivnih pregleda i predlažemo da se u provedbu sistematskih pregleda zakonito uključe liječnici opće obiteljske medicine. Njima se treba adekvatno platiti taj posao. Njih treba prepoznati kao izvršitelje preventivnih programa, jer su i oni između ostaloga više puta govorili o značaju ulozi liječnika opće obiteljske medicine u sistematskim pregledima. Ovo je još jedan dokaz da se preventivni pregledi u Republici Hrvatskoj, onako kako ih provodi resorno Ministarstvo zdravstva, a u ovom konkretnom slučaju i Ministarstvo branitelja, provode nestručno, loše, oni su u ovom slučaju čak i nezakoniti i nažalost to je dakle razbacivanje javnim resursima iz kojeg ne slijedi ono što se očekuje, a to je pravodobno prepoznavanje bolesti i mogućnost izlječenja branitelja iz Domovinskog rata. Nadamo se da će se promijeniti ovakva loša paradigma provedbe sistematskih pregleda. Nadamo se da će oni branitelji iz Domovinskog rata koji još uvijek mogu ići na sistematske preglede doista od iduće godine na drugi način imati priliku ići na sistematske preglede i pravodobno prepoznati potencijalne bolesti i spasiti se od smrti koju im je na ovaj način serviralo Ministarstvo zdravstva i resorno ministarstvo svojom nestručnošću, nemarom i nezainteresiranošću za potrebe branitelja iz Domovinskog rata.